Krunoslav Prates dva je dana svjedočio na suđenju bivšim dužnosnicima UDBA-e Josipu Perkoviću i Zdravku Mustaču, optuženima zbog ubojstva hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića. Prates, koji je već osuđen na doživotni zatvor za ulogu u Đurekovićevu ubojstvu, na sudu se itekako potrudio ocrniti žrtvu i prikazati je kao taštu osobu sumnjivog privatnog života i nerealnih ambicija. Perkoviću i Mustaću policajac prije ulaska iza vrata sudnice skine lisice. Sudski policajac lisicu je Krunoslavu Pratesu skinuo tek nasred sudnice. Prates je pokušao pobiti dijelove bivše presude. Govorio je kako je Đureković imao visoko mišljenje o svojim knjigama, da je rukopise čuvao u sefu u Austriji i kako je htio zaraditi novac. Jučer smo mi predali zapisnik o saslušanju njegove hrvatske ljubavnice, koja je izjavila da je on zaista vjerovao da će on zaraditi veliki novac od tih knjiga, i to je rekao, novac koji ti ne možeš ni zamisliti. Svjedok ocrnjuje žrtvu, kaže odvjetnik Gizele Đureković. Kada na sud dovedete špicla najniže vrste, koji je osuđen na doživotni zatvor zato što je napravio, dobijete to što ste mogli očekivati. Prates je Đurekovića upoznao godinu prije ubojstva kod emigrantskog prvaka doktora Jelića, tek je iz novina saznao tko je. 12 mjeseci susretao ga je, pripremao mu je u tiskari slog za knjigu Komunizam velika prijevara. Đureković je imao dva ključa garaže, Prates je pokušao osramotiti Stjepana i Damira prikazujući ubijenoga oca kao megalomana. U prepunom prostoru za publiku i medije bili su i njemački i austrijski novinari, mnogi stariji emigranti poznaju Pratesa. Samo je uz Jelića išao, tako da nije uopće bio upada da bi ovako dobio se dojam da ovo nešto ovako nešto znači. Jel? Perković mu nije, kaže, davao naloge, ali dobivao je od njega Prates više tisuća maraka, među ostalim za troškove i tiskanje hrvatskih novina. Perković je upozoravao Pratesa na kriminalce koji ulaze u emigraciju. Ništa nije imao protiv Đurekovića, odgovarao je na pitanja svjedok, ublažavajući iskaz koji je dao tajnim policijskim istražiteljima prije nekoliko godina. Dva su ključna trenutka bila dovoljna Krunoslavu Pratesu da počne raditi za UDBA-u. Prvo, nije ništa htio reći ni njemačkoj policiji, ni doktoru Ivanu Jeliću, emigrantskom vođi. I drugo, Josipu Perkoviću bilo je potrebno samo pola sata da ga nagovori da redovito razmjenjuju informacije. Iz Minhena za Hrvatsku televiziju, Aco Buntić i Jozo Ćurić. U studiju pozdravljam Željka Peratovića, novinara i istraživača ove teme. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I gospodina Sinišu Pavlovića, odvjetnika gospođe Gizele Đureković. Dobro večer, dobrodošli. Došli ste danas iz Minhena, ravno k nama u studiju. Hvala vam lijepa. Slušali smo i pratili suđenje ova protekla dva dana. Bilo je izuzetno zanimljivo. A još je zanimljivije to kako se Krunoslav Prates zapravo predstavio sudu. Evo, za početak. Prate se ne treba puno predstavljati sudu. Sud ima o Pratesu nekoliko desetaka tisuća stranica materijala. To je jedan dio priče koji u ovoj priči treba reći. Dosta se fame diglo, vidjeli ste da se naglo popunila novinarski redovi u sudnici. Sudnica je bila puna ko šipak jer krenulo je glas, dolazi Prates, kao nešto će se dogoditi. Suštinski nije se dogodilo puno. Mi smo imali nekakvu najavu da bi moglo biti ovakvih ispada kakvi su se dogodili. To se već vidjelo dan prije kad su bili bivša supruga Krunoslava Pratesa Keti i njegov brat Hrvoje, koji isto ima nekakvu ulogu u toj cijeloj priči, koji su doslovce izludili i sudsko vijeće i cijelu dvoranu ponavljanjem da se ničega ne sjećaju. Oni su zapravo imali amneziju ta dva dana. To je bilo nešto prestrašno. Prije svega pojavili su se oboje sa odvjetnicima koji su ih kao trebali savjetovati da ne bi nešto krivo rekli. Međutim, nisu rekli apsolutno ništa. Odvjetnici su poslužili da ih sud pošalje skupa s odvjetnicima van, da ih pouče da će na takav način završiti u zatvoru zbog lažnog svjedočenja. To je bila dosta dobra najava onoga što možemo očekivati sutra. S druge strane, obrana već, pa neću reći mjesecima, ali barem tjednima, pušta otprilike nekakve informacije. Evo i sada smo čuli priče o hrvatskim ljubavnicama, njemačkim ljubavnicama. Mi čekamo i nekakvu francusku konačno da se pojavi.
Cijela priča je očekivano otišla u dva smjera. Jedan je smjer očigledno povezivanje obrane sa Pratesom koji je u jednoj takvoj pravnoj situaciji da naprosto nema izbora. On je utopljenik koji se hvata za slamku, čovjek koji je osuđen na doživotni zatvor za jedno djelo koje je toliko nisko moralno da apsolutno o tome nema smisla govoriti. I jedina šansa koju on vidi sada u ovom svemu je da potpomogne obranu Mustaća i Perkovića i da preko njih pokuša doći do nekakve obnove procesa. To je naravno iskoristila obrana jer prati se s druge strane u jednom prekrasnoj poziciji da čovjeku koga ste osudili na doživotni zatvor ne možete nametnuti više nikakvu kaznu. On može lagati, može lažno svjedočiti, može počiniti bilo što, ne postoje dvije doživotne kazne. Tako da mi smo otprilike očekivali da će se nešto dogoditi, međutim moramo priznati da nas je ovaj put niskost kojom se obrana poslužila stvarno na nekakav način začudila. Jer ipak smo vjerovali da toliko daleko nitko ne može ići. Pokazalo se da može, na to smo reagirali i mislim da smo vrlo uspješno tu cijelu priču razotkrili. Bavili ste se intenzivno ubojstvom Stjepana Đurekovića, pratili ste i suđenje i pratite ga stalno. Zbog čega je Prates do te mjere diskvalificirao pokojnog Đurekovića? Dijelom iz razloga kojih je odvjetnik Pavlović rekao. Treba imati na umu još jednu stvar. Na suđenju se dogodio jedan slučaj gdje je obrana prezentirala u njima je sad jedan dio taktike i rušenje svjedoka Sindičića. Tako i počelo suđenje. Ne znam koji treći, četvrti dan se pojavio neki, trebao pojaviti jedan dokument, pa je bio povučen. U njemu su se navodila nekakva imena njemačkih istražitelja i tako dalje. I onda se spin išao prema hrvatskim novinarima da se postiže neki dogovor sa njemačkom državom, da se Njemci boje, da će se otkriti kako su oni financirali Sindičića i tako dalje. I taj dokument se ne predaje zapravo sudu, nego se objavljuje u Jutarnjem listu. I to je nekako Sindičićevo pismo Pratesu koje je naravno onda Prates dao obrani i želi se i sad je nedavno Prates diskreditirao i Sindičića u svom iskazu tvrdeći da je on bio killer i tako dalje. Dobro, što neupućeni promatrač može zapravo zaključiti kada gleda to suđenje, a kad govorimo o žrtvi? Pa zavisi iz koje pozicije gledate. Ako gledate iz pozicije obrane, možete zaključiti što god hoćete. Obrana ima slobodu, svatko ima slobodu braniti se kako god želi. Ono što je dosta teško objektivnom promatraču, mi moramo ovdje prije svega reći i voditi računa o tome da spis u ovom času ima 50.000 stranica otprilike. To što se dešava na sudu je jedan mali dio. Bez poznavanja kompletnog tog spisa, svaka ta izjava dobiva sasvim jedno drugo značenje nego ono što ona objektivno u kontekstu toga spisa ima. Jasno, ali baš kad o tome govorimo, onda su bitni i mediji i način na koji oni to prenose. Da. Pa upravo to, da, upravo to imamo. Dakle, jednu situaciju, ja sam užasno žalostan da kolege koje sam cijenio, da se danas služe onim metodama koje su prigovarali 90-im, recimo ljudima koji su, novinarima, kolegama koji su podržavali HDZ ili pokojnog predsjednika Tuđmana. Danas
se ovi ponašaju isto. Oni objavljuju dakle neke dijelove iz spisa, objavljuju nešto što i nije iz spisa, ali što sugerira nešto treće, ocrnjuju žrtve, neko piše iz Zagreba, ali kao da piše iz Minhena, pa prepričava zapravo Pratesov intervju u Deutsche Welleu. Znači ne dobivamo pravu sliku. Ne dobivamo pravu sliku. Mislim da se nekako po mojoj ocjeni nekako se za sad HTV i Nova TV su nekako tu najkorektniji. Gospodine Pavloviću, htjeli ste nešto dodati, čini mi se. Pa jesam. Znate, žalosno je da imate situaciju da se na suđenje akreditiralo otprilike 150 novinara. Od toga slovom i brojkom 10 iz Hrvatske. Dodatno od tih 10, vjerojatno nedostatak novaca, ne znam što. Ali ljudi ne dolaze. Ljudi dolaze od prilike do prilike. S druge strane, imate neke novinare koji sjede u sudnici koji ne znaju njemački jezik. Koji imaju objektivni problem pratiti to suđenje, jer cijelo suđenje ide na njemačkom jeziku. Mi sudionici u postupku imamo slušalice, imamo prijevod, ali publika i novinari ne. I to naravno dodatno ograničava cijelu priču. E sad, na to dodajte određene medije koji su se upregnuli u to da posluže kao kanta za smeće koju obrana pokušava napraviti u medijima i onda je situacija takva kakva jest. Nažalost, vrlo malo informacija, ja zaista cijenim svačiji rad, ali kvantitativno mala količina informacija o tom suđenju ide vani, naprosto zbog toga što nema prostora. Naravno da niko ne očekuje da će to biti prva vijest ili da će to biti sati programa ili ne znam što. Ali da treba dati više prostora. Ali da više prostora mora biti svakako. Zanimljivo je bilo na suđenju i svjedočenje Pratesa vezano uz Damira Đurekovića, sina pokojnog Stjepana Đurekovića, za kojeg se eto tvrdilo da je počinio samoubojstvo, a zapravo je istina drugačija. Je li tako, kolega Peratoviću? Postoje puno indicija da je on ubijen. Odvjetnik Pavlović se time puno ozbiljnije bavio i on zna stvarno cijeli slučaj u detalje. I on je na suđenju uz oca, znači i on je diskreditiran. Je, to je, gledajte, Prate se izišao suštinski sa 3 ili 4 gadosti. Dvije se tiču Stjepana i Damira Đurekovića, treća se tiče doktora Ive Jelića. Ajmo obrnutim redom. Znate, 71. godine dolazi nekakav studentić iz Vinkovaca, studentić više upravne škole, prihvaća ga doktor Branko Jelić u Berlinu, daje mu smještaj, daje mu posao, daje mu kruh. On ga u vrlo kratkom roku prodaje UDBA-i, međutim toga ne sprečava da sljedećih 30 godina živi što kod njega, što kod kasnije njegovog brata doktora Ivana Jelića. Pitanje nekakvog elementarnog morala je imati jednu dobru riječ za te ljude. Doći na sud i reći da je doktor Branko Jelić bio ustaša koji je htio ovo ili ono, htio prodati Hrvatsku Rusima. Doći na sud i reći da je doktor Ivan Jelić bio jedan odvratni karakter čiji je samo životni cilj bio posvađati se sa svima i ne naći jednu lijepu riječ za čovjeka koji vam je bio poslodavac preko 20 godina, kojem ste bili najbliži suradnik. Taj Prates je bio sekretar tog, odnosno tajnik Hrvatskog narodnog odbora kada je doktor Ivo Jelić bio predsjednik. Bio je glavni urednik tih novina. Živio je u kući toga čovjeka. Prema tome, ja ne mogu ništa drugo reći nego da se radi o ljudskom crvu najniže vrste. S druge strane, imate
čovjeka koji je sa ponosom, da to tako kažem, 92. godine odštampao bez ikakvih prava knjigu Stjepana Đurekovića, donio u Hrvatsku u par tisuća primjeraka, prodavao, zarađivao, reklamirao, da bi na tom istom sudu izjavio da je to najgore književno smeće koje postoji, ali ga je odlučio tiskati iz propagandnih razloga. Ako je to tako, bilo 83. pa zašto je 92. bilo tako dobro da se na tome zarađuju novci? U to sve skupa uplesti anegdotu koju je netko vrlo domišljato smislio da je Đureković bio tako ponosan na svoje knjige da je tražio od Pratesa, koji je, to je jedan zaista onako književni autoritet, da ga Prates predloži za Nobelovu nagradu, ja ne znam, to meni graniči sa svakom pameću. Na to sve skupa dodati da je sin Stjepana Đurekovića bio jedan totalni idiot koji je, eto, jedino što ja imam za njega reći, znate, on je bio jako čudan, jednom dok smo sjedili u garaži, uzeo vrećicu u kojoj je bila tuba s ljepilom, pa je snifao ljepilo. Na to ja sam ga pitao, recite, kad je ta cijela priča se dogodila sa Stjepanom i kad je bio ubijen, kod koga je proveo Damir Đureković tu noć nakon ubojstva? Pa veli, kod mene. Rekao, zašto? Pa veli, znate, policija tražila, rekla da nemaju di s njime, pa jel bi ga ja primio, pa on bio kod mene. Rekao, i? Pa ništa, i po tamo je sjedio, mislim, i tako mi smo pričali, eto, cijelu noć smo pričali, on je bio malo nervozan, ja sam ga tješio. Rekao, vi ste bili u dobrim odnosima? Ne. Mi smo bili striktno u poslovnim odnosima. Rekao, i zašto ste vi tog čovjeka primili? Pa zato što su mi rekli da ja to napravio. Rekao, vi ste bili dobar Samaritanac prema tom čovjeku. Rekao, da, ja sam bio jako dobar prema njemu. Eto, kratko za kraj. Jel treba nešto, ispričati ljepše? Za kratko, za kraj, nažalost, više nemamo vremena. Na čemu trenutno radite, kolega Peratović? Vi se stalno bavite ovom temom. Upravo sam objavio na Facebooku da ću gostovati u vašoj emisiji i neka dobra duša mi je u kaslić ubacila ovaj materijal upravo vezan za ovu temu, za ono ključno oko INA Komerca i uloge Vanje Špiljka. Ja bi samo bi se ovdje dovezao, samo vrlo kratko. Najveća ironija u svemu tome je što istodobno dok ih Prates gadi, govore da su zapravo, da je Perković njima slao novac i pomagao, jer oni nisu bili ustaše, nego su bili demokrati, i znači UDBA je pomagala demokratsku opoziciju. Znači teatar apsurda u kratko. Totalno. Hvala vam najljepše što ste bili gosti Studija 4.